Ja bih započeo ovaj naš razgovor sa izjavom jednog od poznatijih astronoma i promotora, popularizatora znanosti, Carla Sagana, koji je rekao da živimo u vremenu u kojem cijelo moderno društvo ovisi o znanosti i tehnologiji. Ali da jednako tako, u isto vrijeme, društvo jako malo zna o jednom i o drugom. I da to može biti recept za katastrofu u bliskoj budućnosti. I rekao bih da je jedna od najvažnijih stvari kako taj jaz malo smanjiti, upravo i način kako se znanost prezentira u medijima. Tu bi se složila zapravo da živimo u jednom paradoksalnom vremenu, s jedne strane znanstvenih i tehnoloških otkrića nikad više nego sada. A s druge strane vidimo da javnost je često nedovoljno i upoznata, previše je preplavljena različitim negativnim dezinformacijama, strahovima, puno je sumnje i nepovjerenja. I zbog toga su jako važni mediji. Dakle, mediji imaju tu ulogu posrednika, kao i u brojnim drugim aspektima društvenog života. Mediji su ti koji mogu prenijeti široj javnosti koja nije upućena u znanstvenu metodologiju najvažnije rezultate i spoznaje znanstvenih i naravno tehnoloških otkrića. Međutim, tu nailazimo na cijeli niz problema. Naime, mediji opet imaju neke svoje interese, nije im nužno interesu na najobjektivniji mogući način prikazati neke znanstvene spoznaje, prikazati im jednim tonom koji će biti dovoljno objektivan i neutralan, već nastoje od toga napraviti priču koja može privući što veći broj gledatelja, pratitelja itd. I tu naravno nailazimo na određene probleme. U svakom slučaju, činjenica je da znanstvenici moraju znati dobro komunicirati sa medijima, moraju znati dobro komunicirati rezultate svojih istraživanja. Naime, znanost je zapravo ključna i za samu demokraciju. Teško očekivati da će građani donositi dobro utemeljene odluke ako nisu upoznati sa nekim znanstvenim otkrićima i nekim sociološkim istraživanjima koja upućuju na određene tendencije, određene smjerove, isto tako upozoravaju na neke opasnosti. Koliko možemo, recimo, mi uopće kao znanstvenici promijeniti, odnosno napraviti taj nužni iskorak prema javnosti ako su, recimo, mediji tu zatvoreni? Koliko je onda u stvari na nama da recimo, se penjemo, ono što bi se reklo, na trepavice, a da to iskomuniciramo? Rekla bih da je to jako teško. Naime, evo kako inače se bavimo i kulturom, mogu slobodno reći da možemo pratiti da u posljednjih 20 godina sve manje novinara, odnosno sve manje ljudi koji su zaposleni u medijima, koji na relevantan i stručan način mogu pratiti kulturna događanja. Da ne kažemo da je kulturna kritika također pomalo iščezla iz medija, a slično vrijedi za praćenje znanstvenih istraživanja. Dakle, jako je mali krug novinara, novinarki s kojima mi možemo ozbiljno razgovarati o tim temama. Također veliki je problem i to što neki put imamo činjenicu da sami urednici na određeni način interveniraju kako bi izvukli na naslovne stranice ono što je nekako bombastično, pokušavaju zapravo neke razgovore smjestiti izvan konteksta, izjavama dati neku veću širinu. Zašto? Zato što smatraju da će time privući veći broj dakle, klikova, podjela itd. jer to je ono zapravo od čega žive, dakle, da bi privukli pažnju javnosti. Međutim, to je za nas jako i opasno i štetno, štetno i za javnost koja može na krivi način se upoznati sa nekim našim spoznajama, a naravno i za samu reputaciju struke. U svakom slučaju, ne bih rekla ni da smo potpuno bespomoćni. Zato postoje neki drugi kanali koje koristimo kako bismo iskomunicirali ono što trebamo iskomunicirati sa širim krugom građana. Ima jedan pojam koji se često spominje kada je riječ o odnosu znanosti i medijima, takozvano ono Kasandrino proročanstvo, koja dolazi iz te grčke mitologije, gdje naravno kad nešto idete informirati javnost o nečemu, često to završi sa vrlo apokaliptičnim nekakvim zaključcima. Ono što je recimo zanimljivo, ako i dođe nekakva informacija koja govori o tome da je primijećeno recimo nekakva promjena u, ne znam, ponašanju ljudi, u, ne znam, nekim promjenama u prirodnom okolišu, da onda mediji valjda imaju tendenciju odmah zaključiti najgore. Ako bude naslov, postoji velika vjerojatnost da će u skoro vrijeme eruptirati Yellowstone vulkan u SAD. Mislim, mediji općenito imaju tu tendenciju naglašavanja negativnih, katastrofičnih
apokaliptičnih, apokaliptičnih događaja. Mislim, pogledajmo samo recimo bilo naslovnice, bilo portale, koliko često završavaju različite nesreće i različite negativne vijesti na stranicama, koliko često se prve minute nekakvih informativnih vijesti popune upravo takvim sadržajima, dok s druge strane nemamo priliku neki put pročitati i prisjetiti se općenito da živimo u jednom boljem, sretnijem, pa čak i mirnijem vremenu, slobodno možemo tako kazati. Netko ko bi samo čitao novine, portale ili pak pratio vijesti, mogao bi biti uvjeren upravo u suprotno. A na taj način mediji zapravo pristupaju i praćenju znanstvenih otkrića. Dakle, ako postoji neka vjerojatnost pojave nekog negativnog scenarija, mediji će zapravo uzeti u prvi plan baš tu vjerojatnost. Dakle, i pokušat će iz toga iskonstruirati nekakvu priču. Naravno, sad i ovdje se moramo malo ograditi, rekli smo mediji, na neki način generaliziramo, ali svakako mislimo ne na sve medije, ne na nužno sve urednike, sve novinare, ali u nekima zaista možemo primijetiti tu tendenciju da se teži tome da se naglašava ono što bi moglo biti krajnje negativan ishod. Kada govorimo o tome kako uopće mediji danas funkcioniraju. Znači, temeljna ideja medija, barem onog informativnog dijela, je da u stvari trebaju biti neovisni, predstavljati takozvanu tu javnu sferu, biti neovisni, ne znam, utjecajima tržišta, utjecajima države i onda jednostavno prenositi one informacije koje su vezane za javni interes. I sad je to recimo jedna od onih ključnih stvari koje treba adresirati. Zašto recimo imamo manje znanstvenih novinara, zašto se gase redakcije koje se bave kulturom, kulturnom politikom, jer jednostavno nije isplativo. Tržište diktira u stvari kako će te isto redakcije izgledati. I u takvom jednom kontekstu onda svaki od tih portala, medija, nastoji zadržati pažnju publike. A pažnja se zadržava tako da se ide, ono znači, na najniže moguće emocije. Što je moguće blještaviji naslov, što je moguće katastrofalnije nekako uprizorenje. Da, to možemo, možemo to vidjeti i na primjeru pridjeva koji se koriste u opisivanju bilo kakvih pojava. Golemo, ogromno, katastrofalno, kriza. Dakle, samo čitajući te naslove, a čak i ako ne ulazimo u dublji sadržaj, možemo se duboko uznemiriti. Šira javnost koja nije toliko upućena u to, zasigurno može steći jednu potpuno drugačiju sliku stvarnosti u odnosu na ono što zapravo jest. Ili ono što je najvažnije, ako se to u skoro vrijeme ne realizira, takva jest i pažnja, znači ako nije trenutačni učinak, odnosno vidljivi ishod onoga što je u medijima bilo, onda dolazi i do onoga što se isto govori u medijskim istraživanjima, do takozvane desenzibilizacije. Više prestanete reagirati na te stvari, znači javnost je desenzibilizirana i kažu ok, ono, nakon toliko, znači, najava ove katastrofe, one katastrofe, ovog problema, ove krize, kad znanost stvarno ima upozoriti na konkretni problem, onda možda dio, znači, te publike jednostavno reagira, slušajte, ne vjerujemo. Jasno, jer toliko puta se već prognozirala neka katastrofa da sada kad stvarno se govori da je nešto jako opasno, naprosto nemamo više ni emocionalnog kapaciteta nositi se sa svim tim upozorenjima i uopće najavama nekakvih apokaliptičnih scenarija. Primjećujem da različiti kanali koji imaju onako dosta ozbiljne nazive, tipa Discovery Channel, History Channel, pa čak i recimo platforme poput Netflixa, zadnje vrijeme proizvode dokumentarce koje, kako si malo prije rekla, u najmanju ruku su negdje ono na rubu znanstvenog. I konkretno bih recimo sad pitao kako bi mogla znanstvena zajednica se tu postaviti. Bio je jedan problem sa recimo različitim spoznajama koje imamo u polju arheologije, koja je negdje zaključila civilizacije su toliko i toliko stare, imamo već dovoljno stvarno skupljeno različitih vrlo konkretnih podataka, odnosno empirije, materijalnih dokaza iz koje su se razvile naravno teorije na koje se nadovezala i povijest i druge srodne znanosti. I dođe, mislim, jedan takav autor koji nije u stvari, mislim, niti arheolog, niti ima nekakvo stručno tu znanje, potpuno kaže, znači ignorira skroz, kaže arheologija vam laže cijelo vrijeme, i arheološko udruženje, znači udruženje arheologa u Americi, reagira na to. Ali recimo ne čuje se taj komentar, ne čuje se njihovo reagiranje, dok je s druge strane različiti isječci, njegovi zaključci, sudjelovanje u različitim podcast emisijama su svugdje.
Da, tu se slažem. Definitivno je to jedan problem koji proizlazi iz onoga što smo malo prije opisali kao način na koji danas mediji funkcioniraju. Dakle, jednom vrlo kompetitivnom okruženju sa brojnim tehnološkim promjenama. Naravno da mediji moraju iznalaziti načine da proizvedu sadržaj koji će privući gledatelje i koji će ih natjerati na ono što zovemo nekakva akcija u tom smislu. Tako da ne iznenađuje me zašto određeni mediji, određene platforme i kanali streme takvim sadržajima, ne možda uvijek, ali povremeno znači puste takav neki sadržaj zato što mogu privući gledatelje. Ja bih se ovdje vratila na nešto što smo par puta spomenuli i mislim da je ključno kada govorimo o tome kako se znanost prezentira u medijima i zašto ima toliko katastrofiziranja, često nekakvih lažnih vijesti i pretjerivanja. Naime, dio odgovora na to pitanje ne leži samo u strukturi uopće medijskog sustava, kojeg smo već opisali kakav on jest, nego u činjenici da su ljudi po sebi zapravo skloni određenim kognitivnim distorzijama, kognitivnim predrasudama na kojima se mogu temeljiti brojne lažne vijesti, teorije, zavjere i tome slično. Dakle, ne treba nas iznenaditi zašto se to događa, jer danas naime postoji cijeli niz istraživanja i spoznaja iz područja kognitivne psihologije koji pokazuju koliko su ljudi u biti, recimo to tako, skloni određenim greškama u svom zaključivanju, kod donošenja odluka, kod procjenjivanja primjerice rizika, kod planiranja nekakvih budućih akcija i slično. Ono što je za nas ključno je često znati dobro razlikovati što je korelacija, a što je pak uzročnost. Dakle, postojanje nekakve korelacije između dvije pojave ne mora značiti da tu postoji uzročno-posljedična veza. I mi to jako dobro znamo, međutim, šira javnost, odnosno općenito ljudi, mogu to jako često pomiješati. Uostalom, moramo tu biti na neki način i samokritični i mi znanstvenici smo također ljudi i nama se isto mogu dogoditi te kognitivne distorzije, ali zato imamo znanstveni sustav. Znanstveni sustav koji nas tjera zapravo da naša istraživanja podijelimo sa drugim znanstvenicima, da prolazimo dvostruko slijepu recenziju, upravo kako bi i čitatelji koji će procjenjivati kvalitetu tog sadržaja, točnije recenzenti, mogli što neovisnije procijeniti koliko su ti rezultati i ti zaključci do kojih smo došli zapravo utemeljeni, valjani, pouzdani itd. Dakle, cijeli jedan sustav koji dovodi do toga da možemo nakon niza istraživanja na neku temu doći do utemeljenih zaključaka. Da, mislim, imamo ono što se s jedne strane, to ta ljudska komponenta, ona psihološka, od Dunning-Krugerovog efekta do ono kognitivne disonance, svega onoga što možemo smjestiti u okvirima karakteristika ljudske psihe. Da. Mislim, međutim, imamo stvarno ovaj dio koji je vezan za način kako se odnosimo prema tom sustavu, koji zovemo znanost, i prema financiranju tog sustava. Ako ga samo ostavimo, ne znam, na milost i nemilost tržišta, koji u jednom trenutku može reći, slušajte, nama znanost stvarno ili znanje u znanosti nije potrebno, nego želimo misteriju koja proizlazi iz onoga što ne znamo, i ako to ispadne popularnije, ako tržište u nekom trenutku kaže to je ono što nas zanima, onda će i donator ići u tom smjeru. Možda će ići više u okvirima, slušajte, za ovo očekujem da će, ne znam, ako smo i mi vezani za nekakav takav brend, da ćemo dobiti veću razinu, ne znam, vidljivosti u javnosti, da je to nešto što naše tržište, naše kupce, naše klijente zanima. Ono što sam rekao na početku, da bi trebali biti medijski sustav, mislim da i ovdje treba negdje to naglasiti. Znanost bi trebalo bi osigurati maksimalne uvjete da bude neovisna. Naravno, to je ključno. To je ključno uopće za položaj znanosti u modernom društvu. Mislim, mi kad pogledamo koliko je znanost bitna, ne samo za daljnji tehnološki i gospodarski razvoj, nego također i za očuvanje demokracije, tu se vraćamo na ulogu društvenih znanosti. Dakle, pogledamo samo što se događa ne samo u zemljama koje ne možemo pisati kao moderne demokracije, primjerice Rusija, ali isto tako i u visoko razvijenim zemljama, definitivno vidimo da zaključci do kojih dolaze sociolozi, politolozi, dakle i druge znanosti u okviru društvenog područja, da jesu ključne i jesu bitne uopće za očuvanje nekakvih temeljnih tekovina, vrednota uopće demokracije, kako bi se sačuvao javni prostor, kako bi se sačuvala ta javna rasprava i kako bi se možda izbjegle određene polarizacije koje donose zaista veću štetu nego što doprinose očuvanju javne sfere, a onda i donošenju dobrih odluka, jer na koncu demokracija ovisi o tome kako će građani donijeti odluke na izborima. Informiranost građana, tako je, da. Mislim, ili možda po pitanju, sad bi baš uhvatio, malo smo rekli, ono bila je arheologija kao nešto što još možemo se negdje igrati oko toga, što je sa klimatskim promjenama? Što je s tim stvarima, znači, gdje ono znanost, barem prema onome što sada znamo i kako mediji to prenose, čini se da smo
jako blizu, mislim, puta s kojeg više nema povratka. Da, u principu, pa o klimatskim promjenama možemo govoriti ponajprije kao sociolozi, kao društveni znanstvenici, dakle, u smislu toga kako se javnost polarizirala po tom pitanju. Ono što je tu zanimljivo jest da živimo u vremenu u kojem toliko ima znanstvenih otkrića i tehnoloških novih otkrića, a imamo javnost koja je nedovoljno informirana, koja na neki način odbija postojanje uopće nekih znanstvenih činjenica i spoznaja i samo ih onako odgure od sebe. I to možemo prepoznati sa obje strane, rekla bih, nekakvog političkog spektra. Jer ovdje ono što je tu ključno, vidi se zapravo jedna polarizacija koja nema veze sa znanstvenim spoznajama, nego ima veze sa društveno-političkim orijentacijama. Dakle, u tom smislu, nevjerojatno je zapravo da postoje oni koji su skloni tome da u potpunosti odbace rezultate istraživanja o klimatskim promjenama, koji tvrde dakle da se to uopće ne događa, da ne možemo govoriti ni o kakvom zatopljenju, iako definitivno tome svjedočimo i tu nema spora, ili pak oni koji dovode u pitanje antropogeni utjecaj, odnosno utjecaj čovjeka na klimatske promjene, oko čega također nema spora, dakle, tu su stručnjaci za klimu zapravo vrlo, vrlo složni. S druge strane spektra opet imamo i one koji su skloni tome da radi borbe sa klimatskim promjenama u potpunosti odbacimo društveni, gospodarski, tehnološki razvoj, da se okrenemo nečemu što je bilo energetsko siromaštvo, da odustanemo od bilo kakvih stopa gospodarskog razvoja. Tako da to je isto jedan oblik pretjerivanja i oblik zapravo odbacivanja znanosti i tehnologije. Jer naime, činjenica je da postoje različiti scenariji s kojima smo sada suočeni i znanstvenici koji se time bave, dakle koji predviđaju što bi se moglo dogoditi u idućih 30, 50 ili 100 godina ili primjerice do kraja 21. stoljeća, iznijeli su nekoliko različitih scenarija. Međutim, hoće li se neki scenarij obistiniti, ovisi zapravo o tome što mi radimo. Ovisi zapravo o tome kako će se ljudi ponašati. Ne samo kako će se ponašati oni koji su dobrostojeći, tu svakako već možemo brojati definitivno i Hrvatsku unutar Europske unije, nego također i što će se događati s populacijom u siromašnim zemljama. Međutim, mediji često stave u prvi plan samo to, dakle da će zaista doći do potpune katastrofe, krize, kataklizme itd. To čak rade, nažalost, i neki malo zbiljni mediji, a zanemari se zapravo ono što je tu ključno. A ključno je kako ćemo promijeniti naše ponašanje, to je ono što je zapravo bitno. Mi već danas znamo da ljudi bolje reagiraju kada im se izloži nešto što oni mogu promijeniti, a ne kada ih se zastrašuje najgorim mogućim scenarijem koji se pri tom prikazuje kao da je potpuno neizbježan. Ja bih se složio s tim da ima vremena. Znači ono što je sad stvarno opet znanstveni konsenzus, nama je jako malo vremena ostalo na raspolaganju. Mi iz sociologije što znamo i što znamo iz velikih društvenih sustava, kada govorimo o sporim promjenama koje nisu revolucionarne, koje ne uključuju stvarno lom onog postojećeg poretka, to su u najmanju ruku procesi koji traju 30, 50, 70, možda i više godina. I to je sad problem. I to je ono što ja opet razumijem, recimo s druge strane, malo više ovu razinu koja govori, slušajte, rijetko kad paničarimo, ali ovaj put stvarno imamo razloga za paniku. Oslanjanje na ovakvu vrstu tehnološkog napretka, odnosno ovakvu vrstu oslanjanja na tehnologiju gdje ima puno korištenja fosilnih goriva, u ovakvom svjetskom sustavu, znači gospodarstva, ekonomije, financija, ako ćemo tako nastaviti još sljedećih, ne govorimo o sljedećih 50 godina, pa možemo reći imamo vremena. Ako se to nastavi još sljedećih 10 godina, dolazimo do točke od koje nema povratka i kaskadni onda efekt, velike promjene koje mi već osjećamo i na ovoj našoj mikro lokalnoj razini, koje može imati stvarno onda devastirajuće posljedice koje će prije ili kasnije dovesti i do ovog kolapsa. To je ono što se sad ovdje, znači, prelama i što je recimo jedan isto od ključnih razloga zbog čega, mislim, barem prema onome kako ja pratim cijeli taj odnos medija i znanosti, što imamo upravo interese koji su jako privatni i koji su okrenuti na to da je, mislim, generiranje profita ispred javnog interesa, koji su onda jednako tako koristili velika sredstva da bi umanjivali znanstvene spoznaje, da bi doslovce diskvalificirali znanstvene spoznaje iz javnog. Znači, velike korporacije, veliki akteri. Tako svakako, je, svakako. Tu u ostalom, ali to su veliki problemi koje, nažalost, ne možemo adresirati samo u jednoj emisiji. Trebala bi nam cijela jedna serija ovakvih podcasta. Samo da se vratimo, recimo, na to kako je duhanska industrija svojedobno znala također sabotirati rezultate znanstvenih istraživanja, kako bi pokazala da pušenje ne uzrokuje rak. Ali, e sad, kada sve to znamo, ne iznenađuje nas zapravo zašto šira javnost često ima nepovjerenje u znanost.
Naime, pokazuje se, odnosno ljudi mogu na brzinu zaključiti da su znanstvenici kompromitirani, da često surađuju sa različitim korporacijama koje ih plaćaju kako bi napravili istraživanje koje im govori u prilog. Dakle, to su te pojave, to su ti problemi koji nas vraćaju na onaj početak cijele priče, a to je ne samo kako se znanost prezentira u medijima, nego zašto građani u tolikoj mjeri ne vjeruju znanstvenim otkrićima. Zašto sumnjaju, primjerice, evo sad kada se ozbiljno govori o nužnosti promjena i nužnosti ulaganja u nove čiste oblike energije. Cijelo vrijeme smo pričali više manje o problemima koji su vezani za velike medijske sustave. Znači, imamo i te platforme koje, znači, proizvode sadržaj, koje emitiraju sadržaj, imamo naravno velike medijske kuće koje prezentiraju znanstvene informacije, razgovaraju sa znanstvenicima, ne znam, rade sažetak nekakvih znanstvenih spoznaja. Znanstvenici stvarno trude se ući u taj jedan prostor, znači nuditi neku vrstu svoje rasprave. Odlaze čak i kod, recimo, osoba koje rade podcaste, koji su imali cijeli niz problematičnih gostiju. Znači, imat ćete, konkretno vas spomenut ću baš imenom, prezimenom, Joea Rogana, koji je, ne znam, znači, ugostio ovoga Grahama Hancocka koji govori arheologija vam laže, gdje on njega niti u jednom trenutku ne propita, pa dobro, ajmo dovest nekog stručnjaka, znači arheologa, pa vi sad raspravljajte ovdje. I onda u toj emisiji bude i jedan, recimo, Brian Greene, bude, ne znam, i Neil deGrasse Tyson, znači osobe koje su popularizatori znanosti. Imamo li tu mogućnost, imamo li tu ikakve šanse neke stvari promijeniti? Ili smo tu isto zarobljeni u jednom sustavu koji nam nije pretjerano sklon? Ponovno jedno kompleksno pitanje i rekla bih opet da nismo bespomoćni, nismo nikada bespomoćni, pa tako ni u takvim situacijama. Ok, ako je Joe Rogan takav da će zvati i nekoga tko je zaista znanstvenik, tko će sa pokrićem zapravo govoriti o znanstvenim tehnološkim otkrićima, a sutra dan će pozvati nekoga tko će sve to odbacivati i davati vrlo pseudoznanstvene, paušalne, pa čak i krajnje opasne tvrdnje. Dakle, s takvom osobom da možemo ne surađivati. Dakle, u tom smislu treba možda voditi račun o tome da sami potaknemo stvaranje nekog novog sadržaja ili da vidimo tko bi bila ta osoba s kojom bismo vodili takve razgovore. U tom smislu. Dakle, koliko god taj medijski sustav, pa čak i ovi novi modeli, primjerice podcast kanali i slično, koliko god bili negostoljubivi prema znanosti, ipak je na nama odgovornost da biramo naše sugovornike, da biramo kanal na kojem ćemo surađivati i isto tako da se na neki način tu postavimo. Imajući u vidu koliko je to zapravo složeno, skupo, koliko je teško doprijeti do slušatelja, do gledatelja, stoga opet ne mogu zamjeriti kolegama, znanstvenicima koji će možda neki put pregrmiti pa otići u neku takvu emisiju misleći da time čine dobro. Ali kad gledamo nekakvog prosječnog gledatelja, njemu se sve to može pomiješati, odnosno neće više razlikovati tko je tu znanstvenik, koja je osoba zapravo sa nekom reputacijom koja dolazi iz znanstvene ustanove, koja stoji iza toga, a tko je netko možda tko je potpuno odbačen od znanstvene zajednice sa razlogom ili uopće nikada nije ni pripadao i na neki način pobija brojne tvrdnje, argumente i dokaze do kojih su znanstvenici došli. To može biti svakako jako opasno. Pa to je ono što, recimo, jako je, meni se čini, jedan od zanimljivijih izazova. Evo, znači, vratimo se opet na te najpopularnije podcaste. Znači, govorimo o desecima miliona, ako ne i stotinama miliona različitih pretplatnika, odnosno pratitelja tih kanala ili njihovih profila na društvenim mrežama. I sad, mislim, ono, u poziciji ste, recimo, ne znam, zove da se dođe govoriti o nekoj temi. A prije toga je bio gost koji je govorio, ne znam, slušajte, egipatske piramide su izgradili vanzemaljci. Što mi sad, znači, vidim prednost, znači vidim mogućnost stvarno da se dođe do publike, ali vidim problem. Znači, postoji li nekakav način da mi u takvom jednom medijskom sustavu izađemo, malo ću sad biti patetičan, kao pobjednici? Ili? Pa, ono što sam rekla, dakle, uvijek možemo zapravo odbiti suradnju. Kao što možemo i to znamo činiti, odbiti primjerice neki intervju ili nećemo surađivati s nekim medijima. Dakle, na taj isti način možemo zapravo odabrati s kim ćemo razgovarati i možemo to argumentirati. Možemo također reagirati preko naših profesionalnih strukovnih udruženja. I ono najvažnije, trebamo biti proaktivni. Nemojmo samo čekati da nas netko pozove, nego i sami ponudimo nešto. Da, mislim, imamo stvarno jako puno izazova. Mislim da možemo vidjeti, možemo negdje iz cijelog ovog razgovora izvući puno korisnih informacija. Znači, pitanje onog uopće načina kako se znanost prezentira u medijima, kada su u pitanju informativne emisije, kada se prenose najvažniji nekakvi zaključci.
Pitanje znači uopće kakav stav znanstvene institucije, znanstvenici imaju prema medijskom sustavu, kako oni to komuniciraju, kako se snalaze u cijelom tom jednom polju i cijela ova priča koja je vezana i za recimo nastojanje da i u ovom jednom malo horizontalnijem komunikacijskom jednom polju kao što su društvene mreže i platforme, koja nas vrsta recimo tu izazova čeka i koliko treba voditi računa. Znači, kada se, mislim, na kraju krajeva i gledaju ovakve rasprave, kada se, recimo, jednako tako slušaju ili gledaju podcasti koji su dostupni već jako dugo na društvenim mrežama, da treba, mislim, imat neku razinu pismenosti, ja? Ili obrazovanja. Je li ono sa medijsko, je li znanstveno? I jedno i drugo. Možemo reći i ponovno zaključiti, dakle, da je medijsko obrazovanje važno kao i znanstveno obrazovanje i znanstvena pismenost, jer znamo i sami zapravo već možemo na neki način predvidjeti kakav će biti recimo utjecaj ovog našeg priloga. Dakle, najvjerojatnije će ga gledati oni koji već imaju nekakvo pozitivno mišljenje i o sociologiji i o važnosti medijskog obrazovanja i tako dalje. Dakle, htjet će pogledati ovaj sadržaj, a oni do kojih želimo doprijeti, koji bi bili ključni zapravo da čuju ovo o čemu smo danas razgovarali, će to teže učiniti. Možemo naravno jedino se nadati da ćemo malo probiti te barijere. Možda ono što nažalost uvijek funkcionira, da na kraju se kaže nešto skandalozno ili da imate nekakav moment koji će vam dati tu vrstu vidljivosti na društvenim mrežama. Mi to nećemo raditi. Ja? I možda time što je najgore od svega, možda gubimo dio publike, ali onda ulazimo u ono opasno polje gdje na drugi način relativiziramo našu struku i cijeli znanstveni sustav. Gdje zapravo činimo nekom vrstom dijela te kulture spektakla. I da zaključimo još jedan put, medijsko obrazovanje je svakako važno. Naravno, kao i znanstvena pismenost. Da.